Adam Nezlačerin, novi igrač Rijeke. Adame, dobar dan, dobrodošao. Točno je da kažem, Adam je stigao na posudbu iz njemačkog Nürnberga na 2 godine. Na početku, kakvi su dojmovi i zašto si se odlučio za Rijeku? Hvala prvo na dobrodošlici. Da, jeste, stigao sam iz Nürnberga. Ko što sam vidio prvi utisak, stigao sam u jedan top klub sa uvjetima na razini nekih top evropskih kluba i stvarno sam sretan što sam mogao doći ovdje i želim što prije da nastupim za Rijeku. Trenera dobro poznaješ, već si surađivao sa Simonom Rožmanom. Da, jeste, sa Simonom smo surađivali prije u Domžalama, tako da znam sve šta on radi, kako radi i mislim da je to jedan plus što se tiče adaptacije na novo okolje i tako. I mislim da je to jedna pozitivna stvar. Puno je slovenskih nogometaša u proteklih godina ostavilo dubog trag u riječkom nogometu. Jesi ti pratio prije Rijeku, koliko znaš o njoj? Da, pratio sam naravno. Znam za Matijaža Keka, jedan izvanredan trener što je tu radio. Znam za igrače što su tu bili, od Bezjaka, Črnic i tako. I sad Simon, još jedan super slovenski trener. Tako da nadam se da ću i ja tu ostaviti neki trak i da ću moći sa svojim igrama pomoći ekipi do ciljeva. Koliko pratiš hrvatski nogomet i možeš reći kako su neka tvoje očekivanja u dresu Rijeke? Pratim hrvatsku ligu, pratim i hrvatske klubove u Europi. Znam da je zahtjevno natjecanje, prva HNL, i znam da neće biti lako, ali mi ćemo, obećam da ću svaki dan dati sve od sebe i na treninzima i na utakmicama da ostvarimo taj cilj i da budemo što bolji na utakmicama i generalno. Adame, hvala, dobrodošao u Rijeku i želimo ti puno uspjeha i trofeja u bijelom dresu. Da, hvala vam.